Tužiteljstvo Haškoga suda objavilo je nove izvode iz ratnih bilješki generala Ratka Mladića. Iz njih proizilazi da su bosanski Srbi i Hrvati uz pomoć vlasti u Beogradu i Zagrebu djelovali zajedno da bi muslimane prisilili na podjelu Bosne i Hercegovine. Tadašnji predsjednici Jugoslavije Slobodan Milošević i Hrvatske Franjo Tuđman nudili su bosanske muslimane jedan drugome, a nijedan ih nije htio, proističe iz Mladićevih bilješki. Sa sastanka s Miloševićem 8. srpnja 1993. u Beogradu, Mladić citira predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića, koji kaže pomoći Hrvatima da bi se prisilili muslimani za podjelu Bosne. U istome zapisu Mladić navodi i Miloševićeve riječi. Muslimanima nuditi prihvatljive opcije, a na ratištu im ruinirati pozicije. Ne bih ja išao na presjesanje muslimana na dvije autonomije. Mi smo ih sve nudili Hrvatima, a predsjednik Hrvatske Franjo Tuđman je rekao uzmite ih vi, stoji među ostalim u Mladićevim bilješkama. A obitelj Ratka Mladića okončava dogovore sa svojim odvjetnicima koji bi do konca mjeseca trebali podnijeti zahtjev da Mladić bude proglašen mrtvim, kazao je odvjetnik Miloš Šaljić. Ukoliko bi se to desilo, posljedice bi se osjetile u cijeloj regiji. Prije svega Srbija bi imala otvoren put ka EU, a obitelji žrtava ostale uskraćene za osjećaj da ovozemaljska pravda ipak postoji. Advokat porodice Ratka Mladića Miloš Šaljić kazao je da se porodica odlučila na ovaj potez ne samo zbog imovine i zamrznute penzije. Na ovakav postupak porodica se odlučila zbog brojnih maltretiranja, proganjanja i svega onoga što trpi od strane pojedinaca koji u ime države preduzimaju prema njima razne mjere kako bi spriječili da normalno žive, da normalno rade. Rasim Ljajić, predsjednik Nacionalnog vijeća za saradnju sa Haškim tribunalom, smatra da bi eventualno proglašenje Mladića mrtvim bila blamaža za Srbiju, ali da to neće utjecati na potragu za jednim od najtraženijih haških bjegunaca. Porodica zna da je Mladić živ, a mi znamo da taj posao moramo što pred okončamo, jer je cijela zemlja talas jednog čovjeka. Očigledno da se radi o manevru pre svega advokata generala Mladića, ali to za nas apsolutno ne predstavlja nikakvu činjenicu, niti će sama inicijativa uticati na dalje operativne potrage za Mladićem. Međutim, ako bi Ratko Mladić bio proglašen mrtvim, Srbija više ne bi bila njegov talac, jer mrtav Mladić odgovara i evropskoj budućnosti Srbije. Tada bi glavni haški tužilac Serž Bramerc imao odlično opravdanje za pozitivan izvještaj o saradnji Srbije sa Haškim tribunalom, čime bi bila otklonjena i posljednja prepreka za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Uz predavanje Mladićevih dnevnika Haškom tribunalu bio bi to odličan dokaz da Srbija surađuje sa tribunalom. Advokat Šaljić tvrdi da se procedura ovog tipa može pokrenuti ako je nestali stariji od 70 godina, iako o njemu nema pouzdanih podataka više od 5 godina. Druga je mogućnost, a što je ovdje slučaj, jer Mladić ima samo 68 godina, da se utvrde i, pored 5 godina da niko ne zna za njega ništa, da se utvrde i ostale okolnosti koje ukazuju opravdano da on nije živ. Koje su to ostale okolnosti ostaće nepoznato, posebno ako uzmemo u obzir da je magazin 60 minuta u junu prošle godine objavio ekskluzivne snimke Ratka Mladića, živog, zdravog i veselog, u društvu većeg broja ljudi snimljenih na javnim mjestima. Jedan od tih snimaka, onaj najnoviji, potiče iz 2006. godine. Rasim Ljajić ne vjeruje da će sud imati osnova da Mladića proglasi mrtvim, a ove informacije nisu željeli komentirati ni u tužilaštvu, ni u sudu u Hagu. Ja mogu komentarisati spekulacije. Podsjetimo da je porodica Ratka Mladića sve vrijeme tvrdila da nije u kontaktu s njim te da ne zna ništa o njegovom životu unazad nekoliko godina. Zbog toga je nejasno kako sada znaju da je optužen za najstrašnije zločine u novijoj historiji ljudskog roda mrtav. A možda je samo riječ o, kako ga je nazvao Ljajić, manevru koji će najviše koristi donijeti njegovoj porodici i evropskoj budućnosti Srbije.